NK Mladost Luka stigla je na korak do naslova prvaka nakon velikog preokreta tijekom sezone. Od početka nismo dobro krenuli kako je. Bili smo sa jednim bodom, sa 2 boda u 5 utakmica, ali smo se kroz utakmice dizali. I od početka smo znali da smo mi možda najbolja ekipa u ovom prvenstvu i danas smo tu gdje jesmo, zasluženo. I nadam se pobjedi gdje ćemo konačno dignuti taj pehar. Pa gledajte, još je danas utakmica u tijeku, ako pobjedimo prvi smo. I to smo očekivali, ali u polusezoni nismo se nadali, zaostavili smo 12 bodova za prvakom trenutnim u polusezoni i dečki su se dignuli i to je to. Očekujemo danas pobjedu i idemo u rang više. Iz kluba ističu kako su zajedništvo, podrška općine i rad s mladima temelj sadašnjih uspjeha. Pa gledajte, općina za sada vrlo dobro podržava i zahvaljujem na tome prije svega, ali još ćemo tražiti bonuse, moramo, idemo u ligu više, moramo tražiti više financija i to je normalno. Ima jedan dio sponzora, ali općina nas mora jednostavno podržavati jer nije lako bilo koju ligu ući više, a da općina to ne podržava. Od ove sezone prstiće smo osnovali, imamo 13 klinaca, hvala Bogu. Takmiče se u Zaprešičkom savezu, trenutačno van konkurencije, ali od ljeta počinju sa normalnim natjecanjem i nadam se da ćemo kroz koju godinu osnovati još koji pomladak. Evo, ja se nadam da će to klinci isto prepoznati, da ostave više te mobitele, nek se više vrate na igralište kao što je to nekada bilo. I ovim putem pozivam sve zainteresirane i roditelje i klince da nam se obrate i nek se priključe klubu. Evo, isto kao velim, Dejan je opet Katić osigurao od 6 do 12 godina djecu, što nam je vrlo bitno, imamo 15-18 djece, to je pomladak je vrlo bitan. Na tome radimo da još napravimo kadete ili pionire, ali velim, to je sad sve u tijeku.